Prodajete stan ili kuću, ali nemate baš previše iskustva u tome? Zapamtite, samo jednom se pruža prilika za ostavljanje dobrog prvog dojma, a prvi dojam je ono što se broji. Idealno bi bilo da je stan potpuno prazan, odnosno da je uklonjen sav namještaj, no u većini slučajeva prodavatelji žive u nekretnini koju žele prodati. Ako ste jedni od njih, slijedite ove savjete i stvorite konkurentsku prednost koja vam može pomoći u prodaji. Neka nekretnina koju želite prodati stvarno izgleda kao da ju želite prodati. Očistite ju i prozračite. Važno je da prostor odiše čistoćom i svježim mirisom. Otvorite rolete, upalite svjetla, stvorite ugodan osjećaj doma. Ugasite televizor i pustite laganu glazbu. Estetika je vrlo bitna jer nemaju svi ljudi jednako razvijenu maštu, odnosno ne mogu zamisliti nešto drugo osim onoga što trenutno vide ispred sebe. Činjenica jest da su upravo žene te čija je riječ posljednja prilikom kupnje nekretnine, stoga je estetika izrazito važna. Savjet je da ne kuhate netom prije dolaska kupaca. Radije skuhajte kavu jer miris svježe kave u ljudima budi osjećaj doma. Također stavite i svježe cvijeće na stol. Kućne ljubimce izvedite van za vrijeme posjeta kupaca. Naravno, većina ljudi voli životinje, no nikada ne znate kako se netko osjeća u njihovoj blizini. Bitno je da pregled nekretnine prođe u opuštenoj i mirnoj atmosferi. Nastojte da što manje ljudi boravi u nekretnini kada je kupci dolaze vidjeti. Previše osoba u prostoru može dovesti do toga da ga vizualno smanji. Kupac se mora slobodno kretati prilikom razgleda. Napravite sitne kućne popravke. Ne dozvolite da neželjene sitnice privuku pažnju kupaca. Vjerujte svom agentu ili agentici. Oni su profesionalci koji znaju potrebe kupaca s kojima su došli i mogu naglasiti prednosti vaše nekretnine. Nažalost, čest je slučaj propale kupoprodaje zato što prodavatelji pričaju o stvarima vezanim uz nekretninu koje potencijalnog kupca ne zanimaju. Pustite da agent razgovara s kupcem, ali budite dovoljno blizu da vas može pozvati ako je to potrebno. Agenti su vaši partneri u prodaji i vrlo dobro znaju kome će ponuditi vašu nekretninu. Zlatno pravilo. Ponašajte se prema potencijalnom kupcu onako kako biste voljeli da se on ponaša prema vama. Obratite se opereti s povjerenjem.